moja prva dva prethodnika su govorila o onim danima, trenucima kad se je stvarala Hrvatska država. Ispričavam se, moram pozdraviti našega prijatelja, međunarodnog tajnika, gospodina Kovača, sve svoje kolege župane, bivše kolege gradonačelnike, načelnike, ali dakako da smo danas ovdje zbog jedne značajne obljetnice, a to je obljetnica osnivanja Hrvatske demokratske zajednice za bivšu općinu Gospić. Rečeno je ovdje iz kojih razloga nije bila osnovana u Gospiću, pa se neću ponovo referirati na našeg predsjednika, utemeljitelja, gospodina Čačića, nego nas samo sve ovdje posjetiti. Evo ovdje je s nama i nekoliko još ljudi koji smo tad stvarali bez bojazni i bez straha i vjerovali da ćemo imati svoju samostalnu, neovisnu, danas punopravnu članicu Europskoj uniji Hrvatsku. Tu je prije svega gospođa Zorić, gospodin pozdravite, gospodin Vlajević i mnogobrojni ovdje koji su bili tada u inicijativnim odborima. Svi znamo, nije bilo tada vrlo lako pronaći određeni broj tada zakona o udrugama ili politički, ne znam kako je glasio, Ante zna bolje, mislim da je bilo minimalno 10 članova da bi se mogao pokrenuti inicijativni odbor, sedati skupštine i sve ostalo. Ali eto, te 89. godine sve nas je prosvijetlio dragi Bog na čelu sa prvim predsjednikom koji nas je pozvao na stvaranje Hrvatske demokratske zajednice koja je prethodila i stvaranju Hrvatske države, na čelu sa prvim predsjednikom Hrvatske demokratske zajednice i Hrvatske države, doktorom Franjom Tuđmanom. Prisjetimo se i tih vremena i nemojmo ih nikad zaboravljati. Ima jedna povijesna rečenica, tko je zaboravi svoju prošlost, nema na svoju budućnost. To govorim iz razloga, jer prisjetimo se, tad smo imali jedan nadimak stranka opasnih namjera. Stranka opasnih namjera koja je dala signal tadašnjem takozvanoj Jugoslavenskoj narodnoj armiji, miliciji, UDBA-i i svim službama da smo mi divljač za ostijem. Ali tada nas nije bilo strah. Tad smo se organizirali, mislim da je gradonačelnik ovdje spomenuo, uvažavajući sve branitelje i dragovoljce Domovinskog rata, da je Hrvatska demokratska zajednica bila taj pokretač osnivanja takozvanih ta trojka, pokretanje policije, i sam sam eto bio dionik od Šimunske pregleda i dalje, moram vam kazati, morali smo tražiti vezu da bi mogli ući u policiju. Mislim da i vi to netko od toga morate znati. Jer su pronalazili mnoge nedostatke u, ne znam, liječničkim pregledima ili psihotestovima i drugim nekim stvarima. Nakon toga je slijedilo razoružavanje teritorijalne obrane. Nakon deklaracije oko samostalnosti i razjedinjenja Republike Hrvatske sa bivšom SFRJ, današnji drugovi i drugarice, današnji SDP, nasljednik Saveza komunista za Hrvatsku, napustio Hrvatski sabor. To govorim iz razloga da ne zaboravimo, pogotovo da kroz danas ili sutra ili uskoro, kad dođemo na vlast na čelu sa Hrvatskom demokratskom zajednicom i premijerom gospodinom Karamarkom, prvu zadaću ministru obrazovanja, znanosti i športa damo da se taj Domovinski rat paralizira na isti način. Na način koji mi nećemo morati našoj djeci objašnjavati na koji način se stvarala Hrvatska država i da se sramimo danas kazati da smo bili dragovoljci ili branitelji. Ovdje, sa posebnim pijetetom, sa posebnim, ono što sam kazao, ne samo nas političara, posebno pozdravljam sve udruge proistekle iz Domovinskog rata. Pozdravljam sve invalide Domovinskog rata i sve one koji su prije svega sa pijetetom dali život da bi mi mogli stvarati bolju i sretniju budućnost
za ovu našu mladež koju također pozdravljam. Počeo sam sa uvodom, pošto je svečana sjednica, a želio sam vam se posjetiti se sve na te trenutke. Uskoro očekujemo i nove parlamentarne izbore. Pogledajte što nam radi ova anacionalna vlast na čelu sa drugom Milanovića. On ruši temelje države, poštovane prijateljice i prijatelji. Što su temelje Republike Hrvatske? To je prije svega ustav. Ustavna kategorija su županije. Županije koje je dr. Franjo Tuđman sa najekspertnijim stručnjacima kroz povijest proučavanja kazao da županije, ne regije. Svi smo mi Ličani, Dalmatinci, Slavonci, Primorci, Istrijani, ali svi se smo posvijetili sa svojom sredinom u kojoj živimo. Nismo zatvoreni, otvoreni smo za sve ljude dobroga srca, dobre duše, za sve investitore koji dolaze i uvjeren sam da naš budući premijer, gospodin Karamarko, će na tim temeljima i opstati i opstaće županije bez obzira koje političke boje bile. Ovdje neću govoriti, ipak je kao što sam kazao, svečana sjednica, o svemu onome danas što proživljavamo i doživljavamo pod ovom anacionalnom vlašću. Mi smo imali i 2000. godine, ja bih tako sam i govorio i sad ću kazati, jednu avanturu hrvatskog naroda kad je ponovo dao socijaldemokratskoj partiji i njihovim koalicijskim partnerima povjerenje. Uvažavajući sve političare, uvažavajući pokojno gospodina Račana, ali to ipak smo imali zadovoljstvo da nas nikad nije posjetio, ko što nas nije posjetio neaktualni premijer Milanović i mislim da zbog toga ne želimo. Jer ništa nam dobrog, ni kad su dolazili, nisu donesli, nego su ukinuli sve ono što je stvarila Hrvatska demokratska zajednica, što ste stvarili svi ovdje. Drage straničke prijateljice, prijatelji, podsjetimo se i trenutka, kao što sam kazao, jedne velike zahvale našim braniteljima, jer Ličko-senjska županija ima jednu simboliku u tome činu, jer smo prošloga tjedna odali počast prvom hrvatskom redarstveniku koji je dao svoj život za neovisnost Republike Hrvatske, našem dragom suborcu Josipu Joviću. Svima nama želim puno uspjeha, vama premijeru mogu svoje, oprostite predsjedniče, mogu samo obećati svoje osobno ime i svojih suradnika da ćete imati apsolutnu potporu u nadolazećim izborima kad god bili, da će Ličko-senjska županija biti ponovo perjanica u rezultatima koje će dati povjerenje Hrvatskoj demokratskoj zajednici. I na kraju, evo, svima nama želim puno uspjeha u budućnosti, vama i vašim obiteljima i neka nas dragi Bog čuva. Živjeli!